ne čujete dobro. Assalamu alaikum. Na prvome mjestu želim da čestitam svima Dan državnosti naše lijepe Bosne i Hercegovine. Na drugome mjestu želim da zamolim sve da imaju strpljenja i da pokažu bosansku kulturu, da ćemo mirno, lijepo saslušati program koji je vjerovatno vrlo kratak, 20 minuta. Jer ovo dosta što je bilo, čini mi sam, ima mnogo priča, ispričat ćemo se poslije. Da pokažemo svoje dostojanstvo, jer ovo je za nas jedan zaista veliki dan. A i ovi konobari nek ustave gozbu za 20 minuta. Svaki narod ima svetinje i svakome narodu jedna od najsvetijih svetinja jeste institucija, jer bez institucije ne može ništa opstati, pa tako ni narod. A jedna od najvažnijih institucija i svetinja svima nama treba da bude naša lijepa država Bosna i Hercegovina. A na drugome mjestu, nama ovdje koji smo u ovoj lijepoj Americi, znači imamo i drugu važnu instituciju država, Sjedinjene Američkih Država. Zatim, poslije toga, naše institucije, vjerske zajednice, koje poštuju Bosnu, koje se probosanski orijentisane, i onda kulturno-obrazovni centri, gdje se svi mi možemo okupljati i raditi za dobro, za sljedećih generacija i ovdje, i u Bosni i u cijelome svijetu. Na kraju, ja ću samo jedan kratak stih iz jedne pjesme našeg pjesnika, mislim da je to Bajro Perva, gdje on kaže: dok god bude dunjaluka, dok se suncem dan obuva, bit će Bosne i Bosanaca, Bosnu dragu Allah čuva.